Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Budnicu. S nama je večeras kolega novinar iz Mostara, komentator i novinar Večernjeg lista iz Mostara i mnogih drugih zapravo medija, Zoran Krešić. Dobro večer, Zoran, je dobrodošao u Budnicu. Hvala lijepa na pozivu i pozdrav vašim gledateljima. Bome je to vrlo široka publika i ajde krenit ćemo. Danas je Međunarodni dan materinskog jezika. Od 99. Ujedinjene narodi su to proglasili. Ovo je sve nacionalna emisija koja se gleda od Osječke televizije, Slavonsko-Brodske mreža, TV Zagreb, Nova TV Pula, Varaždin, Mostar, Herceg Bosna, Dijadora, Zadar, Dalmacija, Split, plus toga preko satelita dospjeva diljem svijeta. Hrvatski narod je jedinstven narod. Je li hrvatski jezik u Mostaru zapravo u ovom trenutku političko pitanje, politička tema, je li se to može gledati izvan konteksta, dakle, nacionalno državnosti identiteta u Zagrebu i Republici Hrvatskoj? Kako se vi osjećate u Mostaru kao Hrvat u političkom i kulturološkom i svakom drugom smislu? Razgovarat ćemo tijekom emisije, ali ono što je možda najbolja ilustracija pozicije Hrvata je zapravo činjenica da se Hrvatima ne dopušta osnivanje RTV kanala na materinskom jeziku. Dakle, dok istodobno postoji televizija Republike Srpske, postoje praktično u Sarajevo dvije televizije koje su apsolutno bošnjačke, bosanske, nazovimo kako god hoćemo. S druge strane, se pokušalo kroz parlament, dakle, provući inicijativa da se uspostavi RTV kanal na hrvatskom jeziku i bošnjački zastupnici su to ocijenili vitalnim interesom, dakle, zaustavili su tu proceduru da Hrvati nemaju svoje RTV kanal na hrvatskom jeziku. Dakle, Hrvati što se tiče svojim nacionalnim vitalnim interesom da se spriječi Hrvatima. Da se spriječi Hrvatima. Dakle, dotle ide to ludilo, ja bih ga nazvao čak i te razine, a jedna je recimo zanimljiva informacija koja je stara je tek 2 ili 3 dana, mislim da nije ovdje u Hrvatskoj makar poznata toliko. Naime, federalna vlada je prošloga tjedna izdvojila 2,5 milijuna maraka, to je negdje oko 10 milijuna kuna, za izgradnju Hrvatskog narodnog kazališta. Hrvatsko narodno kazalište je jedan od identiteta Hrvata u BiH. U Mostaru. U Mostaru, da. I, dakle, vodstvo Islamske zajednice u Mostaru je prije 2 dana održalo sjednicu i rekli su da će se protiviti tome da Hrvatsko narodno kazalište u Mostaru dobije taj novac, ali zamislite, nije zbog imena Hrvatski. Nego? Nego zato što je blizu zamišljene granice ratne razdvajanja između Hrvata i Bošnjaka. E sad, kad sklopite ovu cijelu priču oko građanske BiH, dakle, svi smo građani, jel, da se pokušava tako ispričati, prije svega iz tog bošnjačkog političkog mainstreama, medijskog, intelektualnog i tako dalje, a smetati Hrvatsko narodno kazalište na granici, po znacima navoda, dvaju svjetova. Da, zanimljiva konstatacija. Mene više čudi to da u Hrvatskoj danas, zato sam te izvao u emisiju i zato komuniciram inače sa dosta jako pametnih ljudi iz Hercegovine i ljudi koji imaju tu profilaciju nacionalne perspektive pa vide određene stvari. Hrvatski narod je u zadnjih 300 godina izgubio gotovo 3/4 svoga nacionalnog prostora, životnog prostora. Subotica je nekada bila jedan od 2-3 najveća grada, hrvatska grada, dakle, na tom životnom korpusu. Ne zazivam, dakle, Zemun u Hrvatskoj, međutim, to su konstatacije. U ovom trenutku se hrvatski nacionalni prostor brani u Bosni i Hercegovini. Zbog toga je, između ostalog, i zbog identiteta, politike, kulture, samodostatnosti, ekonomije, svega, u subotu održan izvanredno zasjedanje Hrvatskog narodnog sabora u Mostaru. Molim vas kratak osvrt na to, na zaključke, na kontekst u kojem se to događalo. Rekli smo da ćemo biti na ti. Molim te, oprosti, to je već refleks. Oprosti i ti. Dakle, ja bih ga promatrao kao nešto što se događa, ja bih rekao kao složeni redoslijed stvari, kao neku vrstu domino poteza koji inače vuče Hrvatski narodni sabor i prije svega gospodin Čović, predsjednik HDZ-a BiH, posljednjih nekoliko godina. Prije svega ću napraviti to radi nekog blagog uvoda. Pozicija Hrvata se sve snažnije razumije, dakle, i na zapadu, prije svega u Zagrebu. Značajan dio je lobiranje onoga što čine ljudi u Zagrebu, ali prije svega na najvažnijim centrima moći, to su Washington,
Berlin, Brisel i neki drugi ovaj centri. Ono što je dogovoreno, odnosno ono što je zaključeno na Hrvatskom narodnom saboru u subotu u Mostaru, ja moram reći da zaslužuje čistu desetku. I onaj ko ne razumije politiku i ko ne razumije šta se događa u Bosni i Hercegovini može tražiti neke vrste problema u onome što su Hrvati uputili. Dakle, ja bih te zaključke ili ono što se dogodilo, ili prije zaključaka samo da kažem, dakle, tako neka vrsta jedinstva Hrvata u BiH sa onima i iz Republike Hrvatske se nije dogodila još od vremena rata. Zašto to kažem? Dakle, na tom Hrvatskom narodnom saboru, a imao sam priliku djelomično i špionirati po znacima navoda, bio je zatvoren za javnost, se obratio otac biskup. Da. Koji je prenio poruku biskupa Katoličke crkve u Bosni i Hercegovini i pozvao Hrvate u Bosni i Hercegovini, njihove izabrane političke predstavnike, da budu hrabri i da ustraju u svojim zahtjevima, ocjenjujući ih apsolutno potrebni. Dakle, imali smo predstavnika Hrvatske akademije za znanost i umjetnost u Mostaru, gospodina Bevandu, koji također progovorio o tim pravima, da se radi o povijesnom trenutku i da treba na takav jedinstven način odgovoriti na sve probleme s kojima se Hrvati suočavaju. I onda smo imali i, dakle, potporu, vrlo izravnu potporu, veleposlanika Republike Hrvatske, koji se obratio sa nekim kraćim izlaganjem, ali sa vrlo jasnim stavom službenog Zagreba, da Hrvati u BiH zapravo nisu sami. Rekao bih da je to jedan od, ne bih rekao, rijetkih trenutaka, ali vrlo važnih trenutaka u kojoj je Zagreb svim srcem i svojim snagama stao uz Hrvate u BiH. Kad dođemo do zaključaka, onda vidimo da su oni dakle, pomno su birane riječi koje se u njemu nalaze. Mnogi možda su očekivali da tamo se spomene Herceg Bosna, da se spomene treći entitet, ali to je upravo ona udica zbog koje bi sigurno, dakle, administracija SAD-a, Njemačke i ostalih udarila šamarom prema Hrvatima u BiH, mi bi zapravo imali izgubljenu utakmicu. A između redova piše sve to. Recimo, zanimljivo je vidjeti da svaki put, dakle, kad bi Hrvati imali određena vrsta zasjedanja poruka, pa makar da su, govorimo o ranijim godinama, makar da su usvojili neke zaključke koje sliče na recepte bakini i božićnih kolača, američko veleposlanstvo, Europska unija, OSS-ovi i tako dalje, raznorazni, bi reagirali. Ovoga puta je šutnja. Što znači da se razumije problem Hrvata. Dakle, ključna tamo rečenica se, odnosno zaključak se nalazi u sedmome dijelu u kojem se kaže, ok, dečki, to je prije svega ispružena ponuda Bošnjacima. Ovo je posljednja šansa da napravimo Bosnu i Hercegovinu normalnom državom u kojoj će se Hrvati i Bošnjaci dogovoriti oko ključnog pitanja. Prvo i najvažnije pitanje je da se prestane sa biranjem Sejde Bajramovića. Dakle, ja ne znam koliko gledatelji znaju, ti i ja znamo. Znaju, mlađu, znaju. Mlađi vjerojatno ali dobro je ponoviti uvijek. Ne znaju, dakle, to je nečasni lik iz kosovske, dakle, političke nomenklature kojega je Slobodan Milošević, nakon što je Riza Sapundžiju odbio sudjelovati u praktično izazivanju puča, odnosno angažiranju JNA da uvede red u Hrvatsku, Sloveniju i ostale države, uveo je toga lutka, dakle, Sejdu Bajramovića, da pokuša na neki način preglasati ostale republike, pa da slomi je uz JNA. Dakle, Sejdu Bajramović u BiH je Željko Komšić. To je bošnjački, tužni bošnjački politički lutak koji zapravo ispunjava tu velikobošnjačku agendu da bi Hrvate pretvorio u političku manjinu, a sve suprotno od onoga što stoji u Dejtonskom mirovnom sporazumu. I zaključit ću, dakle, Sabor sa svim porukama koje je uputio, on slijedi, dakle, slijede i razgovori, nastavak razgovora o izbornoj reformi, je, dakle, uputio vrlo otvorenu poruku, ja bih rekao prijateljsku poruku Bošnjacima, da ukoliko se nastavi sa takvim pokušajima obespravljivanja Hrvata, pokušajima da Bošnjaci dominiraju u Bosni i Hercegovini, da će Hrvati sigurno se vratiti na one postavke, a to imaju i po Bečkoj konvenciji, dakle, apsolutno pravo, vratiti se na postavke koje su unijeli u taj brak. To je Herceg Bosna, 94. i onda će se razgovarati nekim posle drugčijim rječnikom. Da, da, istina. Jer ispada sada, kad iz ove perspektive ljudi gledaju, pogotovo u Hrvatskoj, da nikad nije postojao HVO, koji, ako je postojao, bio nekakva kriminalna zločinačka organizacija. To su perspektive, dakle, iz Sarajeva. I s druge strane, Herceg Bosna. Mi smo imali svoj miraz, ušli smo sa imenom i prezimenom, svojim teritorijem, svojim narodom, svojom vlašću, dakle, u zajednički međunarodni sporazum u Washingtonu. E sad,
Kakve su, vidio sam reakcije na te zaključke i slažem se potpuno, to su uistinu vrhunski, izbalansirani, odlučni, čvrsti, jasni stavovi. Vidim da je predsjednik Čović uputio i pismo, dakle, izvijestio o tome sve međunarodne čimbenike od Brisela, Washingtona, Berlina, Pariza, svega, naravno. Čemu možemo, Zorane, zahvaliti na takvoj jednoj zrelosti u ovom trenutku koja odiše snagom? Realno, mnogi se slažu s time. Je li to izraz zrele koordinacije Mostara, uvjetno rečeno, dakle, i Zagreba? Mnogi osporavaju hrvatsku politiku u ovom trenutku, ne shvaćajući, čini mi se zapravo, da ta snaga počiva upravo u toj zrelosti. Pa bez toga ne bi bilo ničega. Dakle, mi se možemo prisjetiti nekih povijesnih etapa koje su, dakle, karakterizirale odnose Hrvata iz BiH i Republike Hrvatske. Dakle, mi smo ovdje na čelu države, nećemo namjerno izgovoriti ime, ali mislim da ga svi znaju, imali haškog krivokletnika, čovjeka koji je otvoreno radio, ja ne znam čime, ali je bio očigledno motiviran da podupire stalno bošnjačku stranu. Dakle, imali smo situaciju kada su se događale vrlo važne ustavne promjene u Bosni i Hercegovini, to je razdoblje 2000. 2002. godine i tu su glavni problemi. Zbog čega se Berijevi amandmani. Dakle, zapravo međunarodna zajednica, ja moram priznati, trebala je meni godina da razumijem sve poteze međunarodne zajednice. S nekima sam i nedavno razgovarao. Jedan od njih je bivši voditelj ureda OSS-a u Mostaru, gospodin Edvard Džozef, koji mi je zapravo rekao, ne, mi smo imali ambiciju, dakle, omogućiti da 2000. godine se napravi na neki način normalnija država nego što je tada bila, jer je bilo podijeljeno sve grubo na troje. Uh-huh. Pa smo pokušali razmišljati da se, kako oni kažu, preko etničkih linija, odnosno preko nacionalnih linija omogućiti da se glasuje. Što znači da se na neki način ispune određeni europski standardi, uh-huh, da ne moraju samo Hrvati glasovati za Hrvate. Ja također smatram segregacijskim da ja ne mogu izabrati Sejdića ili Fincija. Hrvati nemaju problem s time. Dakle, gospodin Džozef kaže, ok, to smo tada mislili. Ali je očigledno, dakle, odluke, dakle, i on se na neki način posipa pepelom, kaže, te odluke su grubo zloporabili Bošnjaci koji zapravo su, koristeći te izmjene koje se događale, počeli preglasavati Hrvate, nametati im političke predstavnike, što je zapravo, kako bih rekao, fundament, temelj Dejtonskog mirovnog sporazuma kojega je Republika Hrvatska potpisala. I kad ste me pitali za ulogu Republike Hrvatske, da, Republika Hrvatska je, ne bih rekao, kum. Republika Hrvatska je puno više, dakle, zadužena za Bosnu i Hercegovinu. I vrlo često čujemo raznorazne, je rekao, čak i neke čudne likove iz europskih administracija i tako dalje, koji su na neki način lobisti, koji kažu kako se Hrvatska miješa. Unutarnje stvari BiH. Ne, to je apsolutno normalno. Ne, apsolutno je normalno da se miješa. I dakle, to treba otvoreno tako reći. Hrvatska je potpisnica Dejtonskog mirovnog sporazuma. Hrvatska je potpisnica svih onih odredaba koji su Hrvatima dali vrlo jasna prava. Jedna od stvari, dakle, nekoliko je stupova zbog čega je postignut mirovni sporazum. Najprije u Washingtonu, 94. kojega su potpisali, odnosno sponzori mu najvažniji bili predsjednik Tuđman, Demirel i Clinton. Dakle, potpisan je 94. u Washingtonu i tu je vrlo jasno dogovoreno. Dakle, država se mora napraviti, odnosno taj federalni entitet, se mora napraviti na način da Hrvati mogu birati svoje političke predstavnike. Da imaju paritet u vlasti. Taj paritet u vlasti je kasnije 2002. je Wolfgang Petrić poništio. I treća je odrednica bila da imate županije u kojima su doslovno kao mini državice u kojoj imate zajamčena svoja prava. Mi zapravo sada svjedočimo situaciji da je federacija preuzela dosta ingerencija od županija, dakle, poništen je važni dio Dejtonskog mirovnog sporazuma. Mi imamo situaciju da Bošnjaci biraju Hrvate u Domu naroda. E sad ću vam reći, ja sam to pisao i to mi je možda najsimpatičnija, po znacima navoda, ilustracija te zločaste manipulacije. Dakle, nedavno je se pojavila jedna afera vezana za jednog političara u Unsko-sanskoj županiji, Bihać, vrlo je blizu ovdje. I on se zove Razim Halkić. Dakle, Razim Halkić, ponavljam, ima i prezime. Ali on je Hrvat. Dakle, a Razim Halkić se natjecao sa, pazite, Anelom Šahinovićem da uđe u Dom naroda kao u klub Hrvata. Zašto je važno? Daj, molim te, pojasni malo ljudima ovdje u Hrvatskoj i u cijelom sve hrvatskom, dakle, tom spektru gledateljstva i puku,
Zašto je važan taj Dom naroda uz predsjedništvo se spominje Dom naroda Bosne i Hercegovine i Dom naroda Federacije BiH? U tri navrata Bošnjaci su birali Željka Komšića. Dakle, to je vrlo jednostavno vidjeti po općinama gdje se glasovalo. Dakle, Željka Komšića, odnosno, kao ga ja zoveš, Sejdu Bajramovića, i on zapravo ne smije doći niti u jednu hrvatsku općinu. Ali ključ, zapravo naša najvažnija poluga da bi ostali, ajmo tako reći, iznad vode, je Dom naroda. Dom naroda je drugi dom, bilo da je u pitanju entitet Federacija BiH ili država BiH, koji je nacionalno koncipiran. A on je koncipiran na taj način da se u njega bira po 17 Hrvata, Bošnjaka, Srba i 7 ostalih. Dakle, mi smo došli u poziciju sada da Bošnjaci biraju 14 od 17 Srba, dakle, to je stvarna situacija u Domu naroda, biraju 17 od 17 Bošnjaka, biraju svih 7 ostalih. Meni je zapravo smiješno kad slušam gospodina Sejdića i gospodina Fincija, a to su jedan Rom i jedan Židov, oni se nikad nisu usprotivili činjenici da su u klubu ostalih, odnosno manjina, se nalaze isključivo Bošnjaci koji se lažno predstavljaju kao ostali, odnosno manjine. Zamislite situaciju u Hrvatskom saboru da se ja i vi dogovorimo, da smo mi Srbi i preglasamo Srbe i ubacimo 4 zastupnika u Hrvatski sabor, da izmanipuliramo tu zajednicu. Bilo mirno u Hrvatskoj. Mislim da bi se... Pola svijeta bi skakalo i vrištalo onaj, mislim, to bi bila... Dakle, čini mi se to ovako kao zgodna usporedba. Je. Dakle, a u klubu Hrvata se bira Hrvat, po znacima navoda, Edin Fejzić iz Goraždanske županije. Dakle, taj čovjek sudjeluje u radu tamo islamskog nekog odbora. Dakle, on je Bošnjak koji se lažno izjašnja. Znači, njemu je zakon, po znacima navoda, zakon omogućuje da se lažno izjašnja. Iako je to i kazneno djelo, lažno izjašnjavanje. Mi također uz to imamo dvojicu ljudi koji jesu nominalno Hrvati, ali njih biraju Bošnjaci. Ono što Hrvati hoće sada, dakle, jeste da se osigura, a to je presuda vašega prezimenjaka, Bože Ljubića. Dakle, da se omogući da se u tome domu, jer samo te dvije adrese, Dom naroda i predsjedništvo BiH, odražava nacionalnu bit, odnosno tri konstitutivna naroda, kako je to definirano preambulom Ustava Bosne i Hercegovine, Srba, Hrvata i Bošnjaka. Hrvati traže da oni jednostavno biraju svoje vlastite predstavnike u te dvije institucije. Zastupničke domove koji su odraz većine, gdje Bošnjaci imaju 7-1 u odnosu na Hrvate, Hrvati nemaju problema s tim, jer je to jednostavno propisano dejtonski. Pitanja nadležnosti doma, naravno, Dom naroda je jako važan, jer je to jedina adresa gdje Hrvati zapravo mogu donekle utjecati na donošenje odluka. Pa tu se može vitalni nacionalni interes zaštite, to je Uz ostalo, naravno. I to, ali bez toga Doma naroda, on je ravnopravan dom zastupničkome domu i svi zakoni moraju proći tamo. Bez toga doma, primjerice, da ne postoji taj dom. Danas teorijski Bošnjaci mogu u zastupničkom domu, dakle da ne postoji Dom naroda Federacije BiH, bi mogli promijeniti Ustav i reći ukidamo županije. Zorane, zbog tih pitanja koje sad navodiš, zbog tih dvojbi 2022. godine, dakle, hrvatski narod je suočen s tim, Republika Hrvatska je suočena s tim, Europa, jamci, dakle, Dejtonskog, Washingtonskog sporazuma i sve svjetske sile. Počeo je rat u Bosni i Hercegovini zbog tih pitanja. Tada je, 1992. godine, kad je Bosna i Hercegovina međunarodno priznata, ona je uvjetovano priznata, uvjetovalo se, dakle, njezin međunarodno priznanje dogovorom tri konstitutivna suverena naroda u BiH. Srbi su išli u rat očito vođeni tom nadmoću, paradigmom, građanskom paradigmom Slobodana Miloševića. Bošnjaci su se branili od te paradigme, danas je nameću Hrvatima. Je li danas kad gledaš kompletnu situaciju, znam da to pratiš pažljivo, od 1993. do danas, postoji li diskontinuitet bošnjačke, odnosno muslimanske politike i gdje je njezino idejno uporište? Pa ne postoji. Dakle, ona je čak, ja bih rekao, i puno prije od toga, odnosno možemo reći od 1993. zato što su tada donijeli odluku da se muslimani proglase nazovu Bošnjacima. Dakle, ta politika je apsolutno ima kontinuitet, samo ima različite etape. Nekoliko je važnih stvari, odnosno važnih događaja koji su zapravo dali vjetar u leđa takvoj politici. Prva je bila sa onim famoznim Berijevim pravilima 2000. godine, kad je Hrvatima djelomično poremećena mogućnost biranja izaslanika za Dom naroda. Dakle, taj Dom naroda je, kako smo rekli, jako važan. 2002. godine je Wolfgang Petrić, tadašnji visoki predstavnik Austrijanac, je vladu Federacije BiH
od 17 pozicija koje su imali, Hrvati su imali 18-18 plus 8 plus 8 plus premijer. Dakle, podijelio je na taj način da Bošnjaci imaju 8 ministara, imaju premijera, Hrvata ima 5 i Bošnjaci biraju još 3 Srbina. Tako da praktično imaju 12-5. Znači sve odluke se mogu donijeti bez Hrvata. Nakon toga imamo prvi, po znacima navoda, incident 2006. godine, kada moram to priznati, dakle, možda je to i dio dogovora, ali vjerojatno jeste, nemam konkretni dokaz, ali se može izvući kao takav zaključak. 2006. kao projekt SDP-a ipak, iako se ona tumači kao više nacionalna stranka, meni je recimo zanimljivo jedno objašnjenje na Wikileaksu kojega sam pročitao, dakle, jedna od depeša, Amerikanci to sjajno portretiraju, pa kažu da SDP je bošnjačka stranka s multietničkim vodstvom. Možda je to najprecizniji ovaj izraz. I onda je, dakle, cijelo to vrijeme imamo, dakle, bošnjačkog člana predsjedništva iz redova SDA. Samo jednom nije bio, to je Haris Silajdžić, ali on je svakako bio otpadnik SDA. A iz redova Hrvata su onda pronašli način da angažiraju usluge, po znacima navoda, SDP-a, koji je onda pronašao toga Željka Komšića i on je osvojio u 3 navrata predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Dakle, vrlo je jasno, dakle, da postoji dogovor između SDP-a, SDA, cijele te bošnjačke političke nomenklature koja postoji u Sarajevu oko toga kako Hrvatima preuzeti pozicije. I rekao bih, finalna stvar koja se događa kada kreće apsolutna, po znacima navoda, agresija na Hrvate, politička agresija na Hrvate je onoga časa kada su objavljeni rezultati popisa pučanstva. To je bilo veliko političko pitanje u Bosni i Hercegovini. Srbi su se protivili... Govoriš o kojem popisu onaj... 2013. Da. 2013. Dakle, u BiH se nije održao uopće popis od 1991. Mm-hmm. Pa se onda pod pritiskom stranaca održao 2013. I onda su rezultati objavljeni tek 2016. godine. Mm-hmm. Srbi su se protivili tome. Očigledno su puno pametniji od Hrvata, znajući šta će izaći tamo od rezultata. A u puno boljoj poziciji. I u puno boljoj poziciji, da. Imaju svoju državicu. Dakle, na tome popisu, koji je, moram reći, friziran, jer ja znam da su i Hrvati frizirali podatke, i Srbi i Bošnjaci, dakle, je pokazalo se da je Bošnjaka 50 plus 1%. Nakon toga kreće razrada plana po kojemu Bošnjaci prema Bosni i Hercegovini se odnose kao prema dioničkom društvu. Dakle, 50 plus jedna zlatna dionica, oni su apsolutni vlasnici države, ostali se imaju prilagoditi toj novo nastaloj situaciji. Tako, a zapravo, nastaje ta građanska priča. A to je ta građanska priča koja je zapravo sa onom, čak na početku kada sam govorio oko toga Hrvatskog narodnog kazališta, dakle, da. Nije čak sporno ni naziv, ali ne smije biti blizu granice Bošnjaka i Hrvata, to je zapravo prestrašno. I da završim sa ovom cijelom pričom, dakle, a izvorište cijele te priče, dakle, bošnjačke politike, dolazi iz dva smjera. Dakle, autor najprije bošnjaštva je Adil Zulfikar Pašić, jedan od mecena vrlo bogatih ljudi, bliski prijatelja Alija Izetbegovića, s kojim se kasnije razišao, a ovaj dio priče, po znacima navoda građanske, je autor Alija Izetbegović. On je to fino zapisao u Islamskoj deklaraciji. A u Islamskoj deklaraciji točno stoji, kada jedna država ima 50 plus 1%, više od 50% muslimanskog stanovništva, ona postaje islamska država. Sa svim pravilima koje tamo vrijede. A za manjine, onoliko koliko budu poštivali, po znacima navoda, te pravila islamske države, će im se dati dodijeliti pravo. To mi je bitno da si rekao, to sam puno puta i sam pisao, bitno je autentično svjedočenje da ljudi razumiju taj koncept i taj mamac građanske države. I kako je moguće, daj mi molim te to isto, da tu malo demistificiramo, kako je moguće da se i u Hrvatskoj, evo sada, usprkos suglasnosti hrvatske državne politike kad je u pitanju status Hrvata u BiH, čak usprkos sukoba Milanovića i Plenkovića, tu nema nesuglasja. Međutim, kako je moguće da jedan dio intelektualaca, jedan dio čak ljudi na desnici, jedan dio cijelog tog jednog spektra radišti, politički, građanski i svaki drugi inicijativa i udruga zagovara taj građanski model prijeteći zapravo sukobljenošću između nacionalnog i građanskog. Kako je moguće da ljudi ne razumiju da netko bilo gdje u svijetu inkorporira u svoj građanski politički status i svoje etničko podrijetlo? Kako je moguće da to ljudi ne razumiju i kako je moguće da se s time toliko vara? Imaš li dojam da Hrvatska sad već razumije, barem javnost, ne govorimo o politici, dakle, javnost razumije da je to najobičnija floskula? Pa ja ću podsjetiti, možda ću biti
za neke opet dosadan, ali... Ne, samo reci važne stvari. Ja jako puno čitam i bio sam toliko, kako bih rekao, nisam imao toliko slobodnog vremena, ali sam proučavao zadnje zasjedanja Saveza komunista Jugoslavije. Dakle, kad se pred TV kamerama raspadala Jugoslavija. I tamo, podsjetit ću, vrlo je slično sa onim što se sad zbiva u Bosni i Hercegovini. Pred, dakle, amandmane na to kako treba izgledati Jugoslavija, kako treba biti uloga Republika odnosno na savezne vlasti, najviše uložila Slovenija i Hrvatska. Srbija je imala samo jedan amandman, odnosno srbijanski političari. Oni su htjeli uvesti takozvani demokratski centralizam. Zanimljiva formulacija. Da, zanimljiva. A ta demokratski centralizam znači sustav jedan birač, jedan glas. Srbi su izračunali da njih možda malo manje od 50% ili bilo ih i manje od 50%, ali da oni mogu poklopiti sve ostale republike. Zapravo, mi u mini Jugoslaviji, Bosni i Hercegovini, to danas imamo vrlo identično, dakle, na djelu. Dakle, mi imamo sustav, odnosno pokušaj da se sustavom jedan birač, jedan glas omogući dominacija Bošnjaka. To je nemoguće napraviti u složenim više nacionalnim državama koji imaju toliko identiteta, nacionalni, regionalni i svakih drugih. I ono da odgovorim vrlo jasno na vaše pitanje, da ja sam za građansku državu. Apsolutno sam za građansku državu. Dakle, a građanska država po meni podrazumijeva pravnu državu, sigurnu državu, prosperitetnu državu, ali nikako ne podrazumijeva poništavanje identiteta. To je sve suprotno od onoga čemu se često puta kite pa su pronašli neke sponzore ovdje, a vjerujte mi iz Sarajeva, najveći dio onih koji progovaraju ovdje i u Zagrebu, bilo da su mediji, bilo da su političari, su motivirani. Da ne kažem potplaćeni. Dakle, motivirani. A kako tumačiš, ajde, rekao si da ga neš spominjati, ne moraš, ali kako tumačiš nagađanje? Evo, u Zagrebu nedavno je pao neki veliki albanski narkobos za koga mnogi ljudi, ozbiljni ljudi upozoravaju i kažu da jedan od financijera ovog Ifimesa Mesića, Stipe Mesića i te cijele ekipe, da je on zapravo ta skrivena agenda zbog čega se tako vjeruje čvrsto onaj idealistički u građansku Bosnu i Hercegovinu. Kako tumačiš to da ljudi u takvim godinama i sa takvom jednom prošlošću, sa pozicijama predsjednika Republike Hrvatske, hrvatskog naroda, koji su rušili Jugoslaviju, kako sami kažu, zbog tog građanskog principa i demokratskog centralizma, sada zagovaraju potpuno drugačiju stvaru, a recimo tome se pridružuju u diplomatskom forumu Dejan Jović, Senada Šenol, Šabić, čitav niz takvih tipova, pa čak imate i ljevičara, odnosno desničara Peternela Hasanbegovića i cijelu tu ekipu koja do duše kroz pravašu platformu pokušava provesti isti taj model. Pa rekao bih da tu ima različitih motiva. Dakle, motivi su, dosta se ne razumije stvari u Bosni i Hercegovini. Ja moram priznati i reći, dakle, i tu prije svega želim pojasniti, dakle, trenutačno Hrvatima nije protivnik Milorad Dodik. Dakle, mi možemo uljepšavati situaciju u Republici Srpskoj ili je prikazivati gorom ili lošijem. Nažalost, Hrvata tamo nema. Dakle, njih su etnički očistili ljudi iz SDS-a, koji su danas na vlasti sa SDA, najvažnijom strankom Bošnjaka. Dakle, oni su preglasali u nekoliko navrata Hrvate, zbog čega je sada održan izostali i Sabor, pa je upućena poruka da Središnje izborno povjerenstvo, preko njega se nastoji ostvariti ta manipulacija. SDS, koji je protirao Hrvata. To je Karadžićeva stranka. Karadžićeva stranka, koja je sad u oporbi, ne Dodik, su protirali Hrvate. Hrvata u Republici Srpskoj nema. Jednom prigodom sam pisao jedan tekst, zanimljiva mi je bio komentar, ali sam se sebe zadivio kakav sam komentar dao jednome gospodinu koji je prognan iz mjesta Motike kod Banja Luke. Čak i tamo je bio poznati neki ustaški zločin iz Drugog svjetskog rata. I sad, dakle, ja sam objavio zemljovid na temelju nekih informacija koje su, odnosno zemljovida koji su procurili u javnosti. Mislim da je to bilo nedugo nakon Prutskog sporazuma gdje se razgovarali Dodik Čović i pokojni Sulejman Tihić o mogućem preustroju BiH i nekom normalizaciji situacije. I ja sam objavio taj zemljovid, napisao tekst i u tom zemljovidu nije bilo Motika, odnosno u Hrvatskom je, po znacima navoda, Republici, toj ili nazovite je kako god, točite federalnoj jedinici, nije bilo Motika tog dijela oko Banja Luke. On meni govori: okej, ali zašto nisu ti dijelovi gdje su Hrvati većina? A ja ga pitao: gospodine, gdje vi živite? Kaže: pa ja živim u Zagrebu. Pa kaže: onda ne može ni biti. Tako je. Ako ne živite u Banja Luci, ako Hrvata tamo nema, ja nisam za to. Dakle, osjećao bi se prokleto da kažem da Hrvate u BiH, odnosno u Republici Srpskoj, da ih se treba odreći. Njima apsolutno se mora pomoći. Mora se puno više pomoći. Postoji
postoje puno bolji načini nego što radi čak i aktualna politika Hrvata u BiH, ali i u Zagrebu, da se tim ljudima pomogne. Veliki broj od njih zapravo ne želi doći po znacima navoda po srpsku čizmu. Oni ne žele da tamo njihova djeca uče srpski. To je realnost. Mi ne možemo tamo otvoriti tvornice, mi ne možemo napraviti neke velike biznise gdje bi privukli ljude da odu. To je posljedica rata, nažalost. Ali pri tome, dakle, svi ti koji govore u Republici Srpskoj, vrlo često kao alibi koriste, dakle, da bi opravdali sve ono što je hegemonistička politika iz Sarajeva, dakle, sve što se događa Hrvatima u Federaciji BiH, gdje ih je ostalo 99% u odnosu na onaj broj. A kakav je odnos? Zašto ljudi u Hrvatskoj zaboravljaju, ponavljam, u cjelokupnoj Hrvatskoj, zaboravljaju jednu činjenicu da uvijek se govori koliko je ljudi protjerano iz Republike Srpske i o tome treba govoriti. I tu nema dvojbi. Međutim, to je pitanje koje u ovom trenutku nije pitanje spasa ostatka Hrvata u BiH. Zašto se zanemaruje koliko su armija Bosne i Hercegovine, Republika BiH, nekadašnja, dakle, te muslimanske snage i muslimanske politike, bošnjačke politike, kasnije do danas protjerale Hrvata na prostorima Federacije? Kakva je situacija kada je to u pitanju? Pa evo, nedavno je se pojavio jedan video, izrekao ga jedan političar naš, neću ga spominjati, ali 170 tisuća, dakle, to su podaci hrvatske strane, 170 tisuća Hrvata je prognano s područja koje je kontrolirala u ratu armija BiH. To je kao iz Republike Srpske. 170 tisuća. 140 tisuća s područja Republike Srpske. Znači 30 tisuća manje. Dakle, ne govorim pri tome da je pozitivna niti jedna, niti druga strana. Tako je, naravno. Ali to su apsolutno činjenice. I kad se vrlo često sa Hrvatima, dakle prije svega s bošnjačke politike, kada izgube bilo kakve argumente, kada razgovaramo o ovim izbornim zakonima, mislim da ćemo razgovarati još oko toga, odmah se slijedi riječ UZP, agresija i tako dalje. Udruženi zločinački pothvat. A ja vam moram reći sljedeće. Dakle, ne postoji, dakle, čak ni u Republici Srpskoj, ne postoji niti jedno, dakle, područje u Bosni i Hercegovini, da je 100 i nešto kilometara, da nema, kako je rekao nedavno, vi ste ga također pustili, nijednog kršćanskoga uha. Dakle, to je ovaj profesor poznatog navoda sa islamske teologije. Iz Zenice. Dakle, između Sarajeva i Mostara nema niti jedno selo u kojem nije nad Hrvatima počinjen masovni zločin. Znači, između Sarajeva i Mostara nema niti jedno hrvatsko selo u kojem žive Hrvati. Znači, to je više od 100 km. To je etnički najčišćiji prostor Bosne i Hercegovine. I govori se o Hrvatima kao agresorima i UZP-ovima. Da, zanimljiva stvar. Meni je drago da te stvari čuju ljudi ovdje, da shvate, zato sam na početku i rekao da smo kroz tri zadnja stoljeća pod različitim pritiscima i zbog situacije u kojoj smo bili i zbog toga što nismo imali svoju samostalnu državu, inkorporiranu u međunarodne najvažnije sile svijeta i zajednice svijeta, izgubili 3/4 prostora. Je li u ovom trenutku u Mostaru bitka za hrvatski narod kroz izborni sustav, kroz izborni zakon, je li to bitka za dubinu Hrvatske? To pitam retorički, ali zapravo htio bi o tome razgovarati. S obzirom na plitkost teritorija, od Dubrovnika praktično do iznad Splita, do Zadra. I s druge strane, može li Istra razvijati svoj turizam, može li Sjeverna Hrvatska razvijati svoja gospodarstva, dakle, ako se ne otrgne zapravo otimanju vlastitog hrvatskog nacionalnog životnog prostora u Žepču, u Mostaru, u Livnu, u Posavini, na bilo kojem dijelu. Ja bih rekao, započet ću možda malo neobično. Prije izvjesnog vremena glasnogovornik ovoga Komšića, Nihat Hebibović, na svom Twitteru objavio, kada je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović rekla kako postoje sigurnosne prijetnje iz Bosne i Hercegovine zbog velikog broja selefija, koji postoje doista u Bosni i Hercegovini, dakle, to su ljudi koji prakticiraju nešto drukčiju verziju islama, ne onu kako su prakticirali, dakle, naši Bošnjaci s kojima stoljećima živimo, je zapravo rekao što da mi sada zaprijetimo, kako bi to zvučalo, da pozovemo nekog selefiju da izvede teroristički napad u Splitu. Znači, može li neko zamisliti da stvarno netko napiše tweet takav kako bi izgledala hrvatska turistička sezona? Kako bi izgledao uopće život Hrvata u BiH, koji su na neki način novovjekovni graničar, ajmo i tako možda nazvati, možda pregrubo. Dakle, bez, ja bih rekao, simbioze, odnosno bez Hrvata u Bosni i Hercegovini, brojna, dakle, ekonomska, sigurnosna, strateška pitanja Republike Hrvatske bila bi puno izazovnija, da ne kažemo kakvu težu riječ. Dakle, zapravo, ja moram reći ono što ste vi, što si ti rekao, dakle, u Busovači, u Žepču,
se, ajmo tako reći, brani i Split i Slavonski Brod. I Varaždin. I Varaždin. Da, da. I Zagreb u kojem osjetimo. I Umag i Pula, tako je. Tako da, mislim, ta priča naše povezanosti, odnosno ja očekujem da bude još snažnije izraženo nego što je to do sada, iako moram priznati, dakle, ono što se događa u Zagrebu, ovo je apsolutni kopernikanski obrat. Mi smo imali čovjeka koji je bio nama neprijatelj na čelu države, koji je radio sve u interesu Bošnjaka, dakle, da oni apsolutno dominiraju nad Hrvatima i zapravo bi naša sudbina bila zauvijek završena. Mi danas imamo dvojicu ljudi koji savršeno razumiju unatoč svim njihovim razlikama, čak i na neki način nadmetanjima, ko će više, i to mi je jako drago vidjeti kao Hrvata, netko to vidi kao problem, meni je to iskreno drago vidjeti njihovo nadmetanje, podizanje ljestvice, ko će više učiniti za Hrvate u BiH. Neko može rječnikom, neko može diplomatski nazvati najvažnije, ajmo tako reći, političke face u svijetu i popraviti poziciju Hrvata. Ja moram reći da pozicija Hrvata u BiH odavno nije bila bolja, odnosno rekao bih gotovo nikada nije bila bolja. I ono što je posebno važno za mene je zapravo što je ovo pitanje, nije samo postalo pitanje Hrvatske i Hrvata, ovo je postalo europsko pitanje. I to jako dobro počinju razumjeti, rekao bih, i u Briselu, a prije svega razumiju u Washingtonu, što mi je posebno drago. Nedavno je prigodom govora pred vanjsko-političkim odborom američkog kongresa govorio Gabriel Escobar, to je čovjek koji je u State Departmentu zadužen za ovaj dio, ovaj jugoistočnog dijela Europe, da ne izgovorim onu riječ koju vi ovdje u Hrvatskoj ne volimo, ali nama je prišivaju. I on je doslovno rekao sljedeće. Mora se napraviti dogovor Hrvata i Bošnjaka oko izmjena izbornog zakona kako bi se na neki način zaustavilo sve ono što Srbi rade. Jer svi su svjesni da zapravo ako se to ne zaustavi, da ćemo mi vrlo skoro svjedočiti ubrzanom raspadu Bosne i Hercegovine. Dakle, BiH se raspada. Htio to priznat neko ili ne priznati. Dakle, ona se raspada po svim strukturama. A samo se može ubrzati, dakle, taj raspad u slučaju da ponovno na sljedećim izborima se nametnu Hrvatima politički predstavnici. Ja se toplo nadam da se to neće dogoditi. A recimo, zanimljiva mi je jedna rečenica koju su mi prepričali naši pregovarači, nije Čović, evo samo da znate, onda možete zaključko mi je rekao. Su mi rekli zapravo da zadnji put kad su sjedli u Sarajevu, koliko je dramatična situacija, je sam Izetbegović rekao da ukoliko se pola godine nastaje ovakva, dakle, razvoj situacije onome što svjedočimo u Republici Srpskoj i da se ovo nastavi zatezanje konopca između Hrvata i Bošnjaka, Bakir Izetbegović je rekao za pola godine neće biti Bosna i Hercegovina. Je li, ja sam čuo, u ostalom i ti si mi to govorio, onaj, da postoji jedan strah, nevjerojatan strah od lidera tih bošnjačkih stranaka, SDP-a i te cijele skupine stranaka, da postoji nevjerojatan strah suočit se zapravo sa benzinom koji su polijevali od 93. godine nevjerojatnim antagoniziranjem prema Hrvatima usprko zajedničkim operacijama, usprko s toga što je Hrvatska država sve učinila da im pomogli da spasi tu Bosnu i Hercegovinu koliko toliko, jer je to naš interes. Dakle, nismo mi to radili samo zbog muslimana, Bošnjaka u to vrijeme. Da oni zapravo sad toliko se antagoniziralo to obično pučanstvo, dakle, toliko su njihove i vjerske i sve druge institucije radile na tome da zapravo nema niko više hrabrosti čak sad reći slušajte, moramo vratiti loptu na početnu poziciju. Je li moguće da je zapravo sada bošnjačko rukovodstvo zapravo talac toga što su napravili zadnjih 20 godina? Pa može se tako reći, može se, dakle, imati na umu ono što je njihov strateški cilj, dakle, strateški cilj Bošnjaka, toga je izrekao ga je nedavno Fadil Novalić. On je, dakle, predsjednik vlade Federacije BiH, visoki dužnosnik SDA. Držao je govor u Njemačkoj. Dakle, to je bila svojevrsna izborna kampanja SDA prikrivena kroz, ne znam, koje kakav naziv. I on je zapravo rekao, mi za 30 do 50 godina ćemo ovladati Bosnom i Hercegovinom. Dakle, računajući vjerojatno na onaj sindrom da će Hrvati odseljavati jer je situacija loše, da će Bošnjaci imati više djece nego što imaju Hrvati i da će na taj način biti, dakle, završena priča sa Hrvatima u BiH, odnosno i sa drugim narodom. Ono što jest sada problem, ali, dakle, to je problem koga su apsolutno oni vrlo svjesno producirali. Dakle, u Bosni i Hercegovini, vrlo često to spominjem i pišem, postoji parastruktura i obavještajna, medijska i svaka druga, koja baštini, ajmo reći, tekovine Agencije za istrage i dokumentaciju, to je AID,
To je tajna bošnjačka policija, koja zapravo je izvodila i političke atentate, Jozo Leutar, brojni drugi, dakle policajci koji su ubijani u Srednjoj Bosni, civili i brojni drugi stvari koje su namještane. Pa sjećate se one afere kada je Plenković dolazio primjerice u Neum prije 3 godine na onu konferenciju koju organiziraju Hrvati, pojavio se afera kako je Hrvatska navodno nagovarala nekog Selefiju da podmetne eksploziv pa da Bošnjake predstavi i upravo tog dana se pojavi u javnosti. Da. Dakle, postoji tajna, ja bih rekao, služba, odnosno paraslužba koja kreira sve to, koja vrlo vješto upravlja i lokalnim medijima, koja upravlja, manipulira javnošću i sad je vrlo teško. Dakle, vi 20 godina uvjeravate kako ste za građansku BiH, kako ste za provedbu presuda Europskog suda za ljudska prava, a u suštini ništa od toga što ste pričali javnosti nije točno. Dapače, apsolutna je laž. Koriste se, ja sam to emitirao nedavno kad mi Ivan Kozica bio na jedan govor ovoga tipa iz Zenice. Koriste se izrazi kršćanska uha, koristi se izraz križari, dušmani, koristi se izraz čopor. Mislim, to je nevjerojatno jedan poziv na rat, na bitku do istrebljenja. Dakle, u tim okolnostima sad se vratiti na to, dakle, hrvatski narod je, uzmi taj generale, uzmi Miju Jelića, uzmi cijeli niz, dakle, ljudi, HVO kompletan je nastojala se kriminalizirati, stvoriti jedna perspektiva da je to neka fašistička organizacija, a s druge strane, to je partner koji je inkorporiran zapravo u same temelje federacije i u Bosni i Hercegovine. Dakle, u tim okolnostima, jesu li ljudi, je li u svijetu imaju tu perspektivu, oni preko obavještajnih službi sigurno imaju, da snažna integracija arapskog, dakle tog vehabijskog, selafijskog, ne znam nija, te jedne paradigme preko njihovih, mnogi će reći ilegalnih džamija, dakle tih imama koji djeluju nesmetano financirani iz tih krajeva, Katara, Emirata, ne znam, Saudijske Arabije, prije svih pa i Turske. Koliko je to opasnost ne samo za Hrvate u BiH? Govorili smo malo prije o turizmu. To je opasnost za cijelu evropski poredak, zapravo bez obzira na Schengen, na sve živo, to je opasnost koja je praktično na pragu Europe. Odgovorit ću vam na to, ali bih htio stvarno spomenuti prije svega ulogu HVO-a, odnosno i ljudi koji si spomenuo. Znači, za vrijeme cijelog rata, znači, uključivo i one tih 7 ili 8 mjeseci koliko je trajao rat između Hrvata i Bošnjaka, i da razjasnimo jednom UZP, znači, veliki broj ljudi ga čak i ne zna, on je presuđen za 7 općina. Za 7 općina u Bosni i Hercegovini. Udružen je zločinački poduhvat. Osuđeni su političari i osuđeni su pojedini zapovjednici. Je li, ako stavimo isti u ravan, dakle, osuđen je načelnik generalštaba armije BiH, je li to znači da je armija BiH zločinačka? Da. Dakle, ja ne razumijem otkuda tolika potreba proizvodnje mržnje prema Hrvatima u BiH, ali ona je očigledno producirana vrlo svjesno. Dakle, da se i gotovo bi je usporedio sa nekim ranijim, da ne spominjem, jer je pregruba ocjena, kako su Židovi doživljavani problemom. Dakle, oni najmanje brojni, bili su bogati, pametni, školovani i tako dalje, i oni su bili glavni problem. Ja bih rekao da se na Hrvate vrlo sličan način portretira. Da. Svaki dan imate govor mržnje. Dakle, nedavno sam pročitao, prije 3 dana sam pročitao, dakle, jedna sjajna tvornica keksa, i pozivam gledatelje, bez obzira što je reklama, da kupuju taj sjajni keks. Dakle, najbolja štrudla na svijetu dolazi iz Čapljine sa smokvama. Dakle, štrudla iz Čapljine je prozvana UZP-ovskim. To ti znaš da ja to jako UZP-ovskim proizvodom. Dakle, ponovno se pojavila, nisam rekao koja je tvornica, pa da ne remetimo ako se slučajno bude oglašala. Znači, štrudla je proglašena UZP-om i pozvano je da se ne kupuju štrudle. Dakle, do te razine to ludilo ide. Koliko u ovom trenutku međunarodna zajednica danas, evo dok mi razgovaramo, vodi se rasprava, odnosno završena je rasprava na vijeću ministara vanjskih poslova Europske unije. I zna se da tu postoje različita gledanja, Hrvatska ima snažan utjecaj, utječe na to koliko može i neće vjerojatno popustiti ispod te kritične točke. Međutim, koliko taj svijet, kakvi su dojmovi dole u Hercegovini, u vrhu Hrvatskog narodnog sabora, HDZ-a, koliko općenito javnost razumije da je to presudno pitanje kao i 1991. godine, dakle uoči rata. Da je ovo zapravo samo rat nekim drugim sredstvima i da je to sa istim posljedicama.
Pa ja bih se pozvao na, dakle, ono što meni je najbitnije, dakle, stav Sjedinjenih Američkih Država i Washingtona. Oni su zapravo ključni sponzori Washingtonskog sporazuma Hrvatsko-Bošnjačke federacije i Daytonskog mirovnog sporazuma kada je, dakle, riješeno pitanje zaustavljanja rata i sjajno si rekao, dakle, ovo je samo nastavak rata nekim drugim sredstvima. Ono što je jako važno je da je u aktualnoj administraciji, prije svega State Departmenta, sjede ljudi koji su, ajmo tako reći, bili svjedoci, pa čak i akteri Daytonskog mirovnog sporazuma, bili bliski suradnici Richarda Holbrooka, Madeleine Albright, tadašnje državne tajnice. Ja se sjećam vrlo dobro ovaj rečenice Madeleine Albright da Bosna i Hercegovina neće preživjeti ukoliko se slomi kralježnica odnosa između Hrvata i Bošnjaka u Federaciji BiH. A to je vrlo blizu pucanja. Dakle, nitko, ovo je vrlo ozbiljno ovaj pitanje, zato toliko prije svega Amerikanci koji su pragmatični, inzistiraju da Hrvati i Bošnjaci se dogovore. Nitko neće moći Srbe zaustaviti, šta god to kod govorio, od odvajanja od Bosne i Hercegovine, kad vide, ako se Hrvatima dogodi, da ih posve izbace iz vlasti, i onda vam kažem, dakle, mogu promijeniti ustav, izbaciti konstitutivne narode, Hrvate uopće prekrižiti ovako sa nulom. Dakle, Srbe nitko neće zaustaviti da se ocijepe od Bosne i Hercegovine. Ovo je puno ozbiljnija priča nego što se uopće može i razumjeti. Zbog toga prije svega cijenim angažman, naravno, prije svega cijenim angažman hrvatskih dužnosnika, premijera Plenkovića, koji zapravo radi najvažnije stvari, ono što se ne zna iza kulisa. Tako je. Iznimno cijenim i gospodina Milanovića. Dakle, njegove poruke, bez obzira koliko su nekada neki doživljavali grubo, dakle, u Sarajevu su one u pravom smislu penicilin. Jer znaju i razumiju da neće doći neki predsjednik, odnosno čovjek, kojem opet neću spomenuti ime, koji će govoriti ono što oni žele napraviti, a financiran opet njihovim novcem. Dakle, mi, dakle, mi imamo, nagradu, ja moram reći da mi, dakle, Hrvati u BiH, imaju, konačno su uspjeli vratiti kredibilitet i vlastite politike. Može, nek to razumije kako god ko hoće. Gospodinu Čoviću se vjeruje. Ja sam svjedok ne razgovora sa gospodinom Čoviću, svjedok razgovora sa međunarodnim diplomatama koji daju kredibilitet politici koju vode Hrvati. Hrvati nude srednji put. Politika Bošnjaka, politika unitarizma je politika Beograda, Slobodana Miloševića od 90. godina. Politika Srba je politika secesionizma, odvajanja od Bosne i Hercegovine. I rekao bi da se ništa nije promijenilo u odnosu na 90. Dakle, Srbi nisu sudjelovali na referendumu o nezavisnosti od Bosne i Hercegovine. Hrvati su ključni, odnosno presudili da BiH bude nezavisna. I sada se postavljaju neka pitanja, odnosno nastoji se osporiti njihov identitet, postojanje i tako dalje. Moguće je dogovoriti se između Bošnjaka i Hrvata. A znate kada? Kad Bošnjaci priznaju i kažu da Hrvati žive u Bosni i Hercegovini i trebamo im dati prava. I tako, čak im dati više prava zato što smo većina, da bi akomodirali njihove potrebe i da bi ta država bila stabilna. Ma ne, prije svega, meni nedavno sam vidio jednu izjavu Bakira Izetbegovića, kaže ne damo im ništa. Prvo, nama ne treba, koliko ja znam, dati bilo što. To je naše pravo i mi ćemo se izboriti za njega. 91. smo to napravili do 95. godine. Napravit ćemo i danas. Jednu stvar, kad ističeš tu Plenkovića, Milanovića, dakle, suvremenu hrvatsku državnu politiku prema Bosni i Hercegovini, odnosno prema Hrvatima. Ako se sjećaš, na početku mandata, u prvom mandatu, dakle, kad je imao koalicijsku vladu s Mostom, Plenković je sa Davorom Ivom Stierom, ministrom vanjskih poslova, u to vrijeme bio u Mostaru, pa u Sarajevu, odnosno u Sarajevu pa u Mostaru, i tad je u Mostaru rekao nakon Tuđmana prvi put jednu poruku, a to je ovo što ti cijelu večer govoriš, mi smo supotpisnici Daytonskog sporazuma i Hrvatska će biti jamac hrvatske nacionalne političke suverenosti u BiH. A onda je u Sarajevu rekao, kad su ga novinari pitali, Srbija, ulazak u Evropsku uniju, evropske integracije, BiH, Srbije, svega, on je rekao, mi nećemo nikad zanemariti činjenicu da Srbija mora preuzeti odgovornost za ono što je napravila 91. do 98. godine. E sad, nakon toga smo imali udar u Orašju, kombinirani oba, tako je. Je li moguće, usprko sada korektnoj suradnji, dakle, jer smo osuđeni jedni na druge, Banja Luke i Mostara, Dodika i Čovića, je li moguće da sutra dođe do nekog transfera odnosa i da se nađe nekakav zajednički interes na jugoistoku Europe gdje bi se, recimo, Svetosavlje i Islam
odnosno islamska ta paradigma objedinili na štetu nevjernika vatikanskog profila. Pa, dopusti mi samo da kažem još jednu stvar. Dakle, ja moram reći da, dakle, to je surova istina. Hrvati iz BiH i njihovo dijete Herce Bosna je žrtvovani da bi Hrvatska dobila Krajinu. Dakle, to je notorna činjenica. Dakle, predsjednik Tuđman i gospodin Šušak su između dva zla, po znacima navoda, rekli: ok, Hrvati u BiH, vi ste morate odreći Herceg Bosne, i onda se dobila prilika da se uđe u zapadnu Bosnu u dogovoru sa Sarajevom, i onda su Hrvati išli iz HVO-a, kao hrvatske snage i HVO-a, su išli osloboditi, dakle, taj cijeli zapadni dio, i zbog toga je uzostalo tako jednostavno pao Knin. U Daytonu također Hrvati u BiH gotovo nisu bili tema. Predsjedniku Tuđmanu je bilo riješiti vrlo bitno pitanje reintegracije. Ali ono što je presudno učinio predsjednik Tuđman je napravio zaštitne mehanizme. Dakle, mi smo žrtvovali dijete, Herce Bosnu, ponavljam, ali su napravljeni zaštitni mehanizmi, što je iznimno značajno. Dakle, ti mehanizmi, spominjao se i na početku emisije, mogućnost pariteta, mogućnost biranja političkih predstavnika, nemogućnost preglasavanja, sve što je promijenjeno u međuvremenu. Mi, dakle, kasnije, dakle, danas, praktično svjedočimo, ja bih rekao, potrebi, odnosno ja kao Hrvat u BiH osjećam na neki način da bi bilo moralno od Zagreba da vrati dio duga. Dakle, ja iskreno, kada me pitate oko financiranja projekata, ja to pretjerano ne bih rekao ne cijenim. Dakle, zahvalan sam za svaku kunom koja se pošalje dole. Meni je puno važnije, dakle, to što Hrvatska čini na diplomatskom planu, da se konačno razumije pozicija Hrvata u Bosni i Hercegovini. I ono što ste me pitali, što si me pitao, pardon, oprosti, stalno miješam, nema, ti vi. To je logično, uđe čovjek u onaj refleks. Ali moram otkriti u emisiji da mi smo neka čak, mogli bi se nazvati svojtom. Dakle, moja žena je iz Mostarskog Blata, odokle je Marko. Nemoj ti meni tamo spominjati Biogračane, to ćemo malo prebaciti na lokalno patriotizam, to je rivalitet, Bože sačuvaj. Bolje da. Ali ljudi nisu razumjeli, dakle, u Hrvatskoj se uporno, dakle, dobar dio onoga što ti također nisam odgovorio od ovih, kako ja nazovem, dodrinaša i tako dalje, neki koji žive u nekim takvim vrstama filmova i zabludama, dakle, nisu razumjeli sljedeće. Ne bude li Dodik na vlasti? Dođe li SDS? Dakle, kod Srba, odnosno u Republici... U Banja Luci su imali onaj odgovor. U Republici Srpskoj imamo ovakav odnos, sličan kao u Srbiji. Dakle, Dodik je nacionalist. S druge strane imate PDP i SDS koji su četnici. Dakle, to je podjela u Republici Srpskoj. A ti četnici, i odnosno taj, poznat me navoda, spektar, će se sutra sa Sarajevom dogovoriti. Vrlo i ovako lako, će sa Hrvate pomnožiti s nulom. Tako je. Dakle, o tome nitko ne razmišlja. Uporno se govori kako mi trebamo biti, da, ja sam za popravljanje odnosa sa Bošnjacima. Ja sam za jednak odnos i prema Srbima i prema Bošnjacima. Dakle, naš život u Bosni i Hercegovini jednako ovisi od jednima i od drugima. Ali i oni od nas. Apsolutno. Ali u meni je koliko je to točno što govoriš. Ovdje je Dragan Čović bio nazad godinu dana gost onaj kod mene u emisiji i bila je stalna ta priča on, Dodik. Kaže, pa sačekaj, ja kaže, mjesečno 10 puta se više čujem sa Bakirom i Zedbegovićom i sjedim s njim i razgovaram s njim nego s Dodikom. I to nikome nije problem. Ali to me pomalo podsjeća i time ćemo završiti na tu jedan stereotip i obavještajnu podvalu koja se radila od susreta Tuđman Milošević u Karađorđevu. Čitavo vrijeme rata u BiH, Zulfikar Pašić, cijela ta struktura, stalno su na linku bili sa Beogradom i sa Srbijom i stalno su razgovarali. Međutim, to nikad nije bio kriminal. Stalno se u Hrvatskoj kriminalizirali sastanci, dakle, Hrvata i Srba. Pa uvijek su ljudi, jednostavno jedni bez drugih nisu mogli raditi. Kako tumačiš to, molim te? Pa prije svega ja bih rekao da je jedan to, prije svega vješt spin, vješta manipulacija koja cijelo vrijeme funkcionira. Dakle, onda imamo Boban Karadžić, da. Odnose Tuđman Milošević, dakle, uporno se govori Cvetković Maček, pa se to ide do, ne znam, do stoljeća sedmoga. Dakle, to je uporno zamajavanje javnosti, ali suština je posve druga. Dakle, dok lopov krade i dok krade nečiju tuđu imovinu, on upire prstom u nekoga drugoga, odnosno ima pomagača koji upire prstom u drugoga. Dakle, ovdje je vrlo jasno šta se događa u Bosni i Hercegovini. Dakle, u Bosni i Hercegovini se događa, opet ću ponoviti, nastavak neke vrste rata u kojoj Hrvati trebaju biti kolateral, dakle, tih srpskih ambicija, srpskoga sveta
i s druge strane velikobošnjačkih hegemonističkih planova. Da, koji se uklapa čak po mnogima u ovu strategiju Erdoganovu, dakle te neotomanske. I ono što se čak događa u Republici Srpskoj, dakle, možemo promatrati na dva različita načina. Dodik sve poteze koje vuče, znači ovo je suluda situacija u BiH, Dodik sve poteze koje vuče sukladno Ustavu. Znaš što je problem? Vojska Republike Srpske stoji u Ustavu BiH, ne stoji vojska oružanih snaga, a mi imamo oružane snage BiH. Da. Dakle, to je jedna suluda situacija. I zapravo je vrlo teško izaći, ja bih rekao, bez neke vrste ponovnog angažmana, prije svega Sjedinjenih Američkih Država, vrlo će teško izaći iz ovoga cijelog kolopleta. Ili, ako, kako bi rekli narodski, dotekne pameti, kod Hrvata dotiče pameti. Postoje ljudi koji su spremni za dogovor, novi i pošteni dogovor. I nakon Daytona, mislim da treba postojati Dayton 2, ali kojega će dogovoriti domaće snage. I onda je moguće sve riješiti. BiH može biti mjesto fantastičnog življenja i prestati biti problem. Znate što je, znaš što je isto jako važno? Jako je važno da stranci, svi stranci, onda možemo govoriti i o Hrvatskoj, se prestanu uplitati. Imam osjećaj, makar ono što su mi govorili ovi pregovarači koji su razgovarali o izbornom zakonu, da oni se bolje, puno više razumiju nego kad stoje pored njih stranci. Jer onda Bošnjaci su prije svega navikli da su stranci uvijek bili na njihovoj strani, njihovi odvjetnici. Da, zbog pranja savjesti. Njihovi odvjetnici, pitajmo, zbog pranja savjesti, Srebrenice i svega ostalog što nisu učinili za vrijeme rata. Moguće dogovor, ja vjerujem u njega. Hvala ti na gostovanju u Budnici. Hvala tebi na pozivu. Poštovani gledatelji, gledali ste razgovor koji se tiče cijelog ukupnog hrvatskog naroda. Nastavit ćemo ga u četvrtak kad mi je gost bivši ministar vanjskih poslova Mate Granić. Do tada, ugodnu večer i laku vam noć.